Vlasnici ovog vrta prije 10 godina, kada su počeli da ga uređuju, nisu ni slutili da će dobiti titulu najljepše bašte u Podgorici. Usklađenost vrta sa kućom, raznovrsnost biljaka, originalnost kao i njegovanost bili su samo neki od kriterijuma koje je ispunila baš ova bašta o kojoj vodi računa Mirela Orahovac sa svojim suprugom. Njima se bašta svidjela iz više razloga. Prvo, sam ambijenat, naravno cvijeće. Svidjelo im se nivoj, neobičnost. I priča, u stvari naša, malo jeste neobično, pošto ovo nije naša bašta, to je bašta moje zaove. Ona ne živi ovdje, već u Njemačkoj, i u toku godine kad oni nisu tu, ja i suprug je održavamo. Ajde da kažemo da je možda i priča donekle i pomogla svemu tome. Iako Mirela nije vlasnica ovog mjesta, o njemu već godinama brižljivo vodi računa kao da jeste. Kaže, cvijeće voli od djetinjstva, ali je tu ljubav još više podstakla njena svekrva. Ljubav prema cvijeću smo, tako reći, prevashodno naslijedili od moje svekrve. Ona godinama uzgaja cvijeće i tako nam je malo svima danom po danom usađivala ljubav prema biljkama i prema cvijeću, dok na kraju nismo to prihvatili. I sada vidim. Sada se bavimo s time tako pomalo, iz hobija čisto. Baštovanstvo za njih predstavlja hobi i ništa više od toga. Prijavljivanjem na konkurs prvenstveno su željeli da svojim primjerom inspirišu i druge. Samo prijavljivanje je bilo izrezanje, tako da rečem, neplanirano. Ajde, hoćemo da prijavimo baštu, ajmo da vidimo kako će to biti, kako ići. Nismo očekivali pobjedu, nismo se s ovim bavili zbog nagrade, ni na kraj pameti, čisto iz hobija i iz ljubavi prema cvijeću. Vidno zadovoljno što je njihov vrt najljepši, Mirela otkriva da se iza ovog zelenila krije dosta truda. Kao i svaka biljka, ona mora neku posebnu pažnju, prije svega ljubavi, naravno. Pažnja, tako reći, svakodnevna. S tim da mi nismo bili u mogućnosti ni dolaziti svaki dan, već neki svaki treći otprilike. Kvasilo se, tu ima naravno sistem uporedno gdje se kvasi više polja. Tako da, naravno, i pothranjivanje i sve uporedu. Ističe da je za ovakav izgled bilo potrebno mnogo godina vrijednog rada i planiranja. Bašta se održava već nekih možda 7-8 godina unazad, onako intenzivno, a početak je počeo možda biti 10 godina, tako 11. S tim da je u početku sve to bilo drugačije, godinama i vremenom se to unapređivalo. I došli smo do toga kako je danas ona izgleda, s tim da nestajemo, nastavit će on njeno uređivanje i dalje. Nadam se ćemo i sljedeće dobiti. Prvoplasirani su kao glavnu nagradu dobili odmor za cijelu porodicu na Crnogorskom primorju.